ništa ne popratno devastirano. A evo indikativno koje smo radili. Dakle, ulagano uređenje samog lokaliteta, od parkinga, pristupnih staza, stepenica, dakle, olakšan pristup samom vodopadu, napravljeni sanitarni čvorovi koji su već u funkciji. Kroz različite projekte smo i uspjeli dio donacija privući. Dakle, na samom gore ulazu u uhvat kravice imamo i kućice gdje namjena njih je prodaja domaćih proizvoda. Dakle, vežemo turističke potencijale sa našom poljoprivredom, pokušavamo vezati. Prošle godine Europsko vijeće je donijelo odluku i taj lokalitet povjerilo javnom poduzeću Parkovi na upravljanje, odredilo neku naknadu za ulaz za parking. Moram napomenuti da to su početci, da svaki početak je težak, tako da stvarne i financijske efekte od tog lokaliteta očekujemo iduće godine. Zamajac za razvoj, ali jel, očekivalo se da malo više onaj kompanija dođe. Isto tako, kad se završi dionica autoceste do Počitelja, zapretpostavite da će se u tom momentu velika većina prometa, putničkog prometa, dakle pored ovog teretnog, preusmjeriti na koridor 5C i južna strana će u tom momentu biti interesantnija. Dakle, u ove dvije do tri godine imamo dovoljno vremena da osiguramo i sredstva, ali i kvalitetnu plansku dokumentaciju za pristup s te strane, dakle s južne strane Kravica, koja će po meni tada biti puno interesantnija nego sadašnja. Koliko imate sad onaj... Kućarskog sektora koji je bio prije vas i ono, kada oni razgovaraju na regionalnom nivou, BiH su uvijek skuplji. Uvjeren sam da smo uspjeli kvalitetno zaštiti sami vodopad, ali cijenim da ni ovim sami vodopad, odnosno prostor oko vodopada, nije ugrožen. I izvođači radova su ispoštivali sve zadato kad se tiče i zaštite okoliša i svega ostaloga.